Kad sve starta i zlatna pirueta ponovno će sigurno oduševiti brojne ljubitelje umjetničkog klizanja. Pa ovo je 48. izdanje Zlatne piruete. Održava se u Domu sportova od 3. do 5. prosinca. I usudila bi se reći da je ovo svakako će biti najveće izdanje piruete do sada. Ako zanemarimo prije par godina gostovanje June Kim, ovo je jednako vrijedno i jednako jako natjecanje obzirom na sva imena koja će se natjecati na pirueti ove godine. Ono što je po prvi puta nakon 40 godina, to je da Hrvatska ima i sportski par na ledu, a to su Lana Petranović i Michael Loek. Zajedno treniraju u Americi, ali dobro, nešto o tome će više reći ona, Lana. Da. Ono što bi možda izdvojila kao najvrijedniju nekakvu činjenicu da je Zlatna pirueta uvrštena u ESU Challenger seriju. To je serija u kojoj se u principu skupljaju bodovi, a namjera ESU-a u principu je bila da i drugim klizačima, osim Grand Prix-a, znači priušti i drugim klizačima jaka natjecanja. Uvjet da se uđe u Challenger seriju bilo je da se natjecanje održava više od 10 godina, da ima nekakvu svoju tradiciju, a Zlatna pirueta kao najstarije klizačko natjecanje svakako to ima. Yeah. Lana, samo kratko, koja nas to imena sve očekuju? Koliko natjecatelja će Zagrepčani moći vidjeti u ovom sportu? Očekuje nas preko 94 klizača iz 29 zemalja svijeta, ukupno 13 sportskih parova, 10 plesnih, 25 muških klizača, 20 ženskih. Uglavnom, jako, jako puno. Do sad je bilo, mislim, najviše 23 zemlje i nešto oko 70 klizača. Prema tome, pirueta raste iz godine u godinu. Definitivno najveća zvijezda, osim naravno ovih naših, je Adelina Sotnikova, koja je aktualna olimpijska prvakinja iz Sočija 2014. I naravno Aljona Ševčenko, koja je klizala za Njemačku, još uvijek kliže za Njemačku, osvajala je 6 evropskih, 5 svjetskih prvenstva, 2 olimpijske medalje i tako dalje. Što se tiče muških klizača, ovdje je naravno, moram najveći naglasak staviti na Nikolasa Vrdoljaka koji predstavlja Hrvatsku. Napokon će Hrvatska imati muškog klizača na svjetskom juniorskom prvenstvu. Nikolas je dečko koji ima 19 godina, živi i rođen je u Chicagu, ali je u principu i sam izrazio želju da kliže za Hrvatsku. Tako da eto, mi smo sretni da smo pokriveni što se toga tiče s našim klizačima. Tu je u Zagrebu ponovo Denis Ten, Kazahstanac, koji je osvojio olimpijsku medalju u Sočiju, bio je treći i bio je prvi na Four Continents. Na pirueti je prošle godine pobjedio, tako da brani titulu. Lana Petranović, da ne isturi svo vrijeme, ovo da smo malo gledali kadrove i uživali, naravno, u prekrasnim... dugo se baviš klizanjem? Da, 10 godina. 10 godina? Da. Pa koliko godina imaš? 15. Dobro, 15 godina. Lana je rekla, gospođa Mihić je rekla, da živiš na relaciji Hrvatska-Amerika. Amerika, tako je. Plešeš sa Amerikancem. Da. Dobro, možeš li dvije rečenice kazati o tome? A ne da, ne, jer ništa ne pomažeš time, nego da mi kažeš kako škola, kako uspijevaš, koliko treniraš tamo i što to znači u Kraljevini trenirati u Americi za tvoju karijeru. Znači, u vezi škole, imam školu, svaki profesor mi šalje materijale i pošalje mi pitanja za određenu lekciju i rok do kada ja to trebam poslati. Znači, ti se stvarno predjeda za klizanje, da? Da. Super. I kada dođem u Zagreb na natjecanje ili, ne znam, Italiju, kao što je bilo prošlo prije 3 mjeseca, dođem u školu i onda pišem test, tako da škola po tome pitanje je riješeno i stvarno mi idu susret. Što donosi Amerika za tebe, za tvoju karijeru? Puno veći, kako bih rekla... Rang, razinu treniranja, da, sigurno? Da, imam puno više leda. Mi smo na ledu maksimalno 5-6 sati. Ustojam i teretanu 2 sata, imamo i dizanja na suhome i stvarno cijeli dan mi je ispunjen trenizima i školom, tako da... Što je u stvari tvoj krajnji cilj? 15 godina imaš, sad su negdje prelomne godine ti dolaze kada ćeš morati na neki način opredijeliti. Je li umjetničko klizanje nešto što će ti biti najveći dio dana života u preokupaciji? To želiš? Da, da. Pa se može bilo toga živjeti? Da.
Kako si to pitao? Si može Milo? Znaš kako bi ti rekao Ante Keš? Ante Keš bi ti rekao, jel vozi golf, pošto nije Mercedes? Vozi! Pa dobro, pitam samo gospođo Mihić, ali evo, da isturi vrijeme, ali zaista evo, mogao bi s vama tri dana pričati. Mi smo nominalno i htjeli samo napraviti najavu, pa ćemo pokušati odraditi to još kvalitetnije kada samo natjecanje bude i završnica priče. Ponovimo, kad počinje pirueta, je li slobodan ulaz za gledatelje i kad nastupaju naši? Pa svakog dana nastupaju naši. Natjecanje počinje u četvrtak 3. prosinca, traje do 5. 5. navečer je revija pobjednika. Ulaznice se mogu kupiti na blagajni Doma sportova svaki dan i u sistemu TicketShop.hr po, ja bih rekla, simboličnoj cijeni od 20 kuna za svaki dan natjecanja i 50 kuna za reviju pobjednika. No, međutim, mi kao i uvijek imamo obiteljske pakete ulaznica koji su 40 kuna za sve dane natjecanja, tako da je to vrlo okej. Okay. Odlično. Dame, hvala vam lijepa. Kažem, kratko, slatko, idemo mi prema tekvandou i džudu. Pratit ćemo našu zlatnu piruetu. Ona je kult, pamti, kult, ona je vrijednost, ona je vrijednost. Daj sve od sebe, a mi ćemo biti uz tebe sve što god treba, pogotovo medijski sport nedjeljom će pružiti našim umjetničkim klizačima i klizačicama.